Dakle, zahvaljujem se profesoru Despotu. Zamolio bih sada akademika profesora Kovačica da nam izloži svoju uvodnu raspravu. Poštovani kolege, poštovane kolegice, prvo bih htio reći da sam ja, čini mi se, jedini od govornika ovdje koji sam, evo, već četvrtu godinu umirovljen i nakon 45 godina rada na sveučilištu, evo, zbog prethodne bolonjske reforme kojom se išlo kao grlom u jagode, iako nisam baš željan spremanja predavanja u ovim godinama, evo, prisiljen sam iz solidarnosti sa kolegama i dalje već četvrtu godinu predavati. Drugo što bih želio reći, to je da ovdje ne govorim ni u čije ime, osim isključivo u svoje ime. Dakle, jednostavno kao građanina. Kada se reformiraju institucije s dugom tradicijom djelovanja u nekom društvu, odnosno kada se mijenjaju zakoni koji djelatnost tih institucija reguliraju, razborito bi bilo očekivati da se jasno kaže barem dvoje. Prvo, što u dosadašnjem sustavu ne vrijedi, ne funkcionira dobro, pa zato treba promijeniti, a toga sigurno ima, i drugo, vrlo jasno i nedvosmisleno treba naznačiti što se promjenama želi postići, koji je njihov dugoročni cilj. To u ovoj kampanji promjene triju zakona nije jasno istaknuto, pa mi se čini da je to i osnovni razlog za sve sadašnje konfrontacije i napetosti u visokoškolskoj i znanstvenoj zajednici. U prvi bi se mah moglo pomisliti da se želi postići prilagodba kakvu europskomu ili američkomu modelu zakona o sveučilištu, visokom obrazovanju, znanosti i tako dalje, kako je navedeno, ali ja barem slična modela koji bi dobro funkcionirao ni u Europi ni u Americi ne poznajem, premda prilično toga o sličnim sustavima znam. Ne treba ni reći da Hrvatska ima svoje kulturne, geografske, gospodarske i druge osobitosti i uvjete koje pri donošenju sličnih zakona treba poštivati. Pa bi kakav američki, skandinavski ili švicarski model teško kod nas bilo izravno primijeniti. Unatoč ozbiljnim okrznućima od povremenih, nepromišljenih i nedomišljenih reformi, Hrvatska je u samostalnost ušla sa solidnim školstvom općenito, pa i sa solidnim sustavom visokog obrazovanja i znanstveno-istraživačkih institucija. Bez obzira na to što smo u pojedinim segmentima stalno, a u drugima povremeno kaskali za takozvanom Europom i takozvanim svijetom na koji se stalno pozivamo, u glavnim punktovima naše su institucije bile sumjerljive s odgovarajućim institucijama u najnaprednijim zemljama Europe i svijeta. To drugim riječima znači da u hrvatskom visokom obrazovanju, na sveučilištima i u znanstveno-istraživačkim institucijama postoji velik broj ljudi koji svoj posao znaju, profesionalno ga obavljaju, pa je zato posve razložno očekivanje da će se ocjena dosadašnjeg stanja, polaznična točka za eventualne promjene, sastaviti na temelju širokih konsultacija s ljudima iz visokog obrazovanja i znanosti, a da će se nakon tako postavljene dijagnoze upravo od tih ljudi tražiti smjernice za promjene u zakonodavstvu koje bi vodile boljitku. Naravno, izvedbene institucije moraju reći koliko njihove vizije u realizaciji koštaju, a državne institucije koliko se iz poluprazne ili većinom potpuno prazne državne riznice može za to platiti. To je čisto drugi par rukava. Sveučilište je osim toga kao
i u ostalom instituti, zajednica profesora i studenata. Studenti su zreli ljudi koji razmišljaju o svemu što će određivati njihovu osobnu sudbinu i sudbinu struke za koju se pripremaju, pa bi jednako kao i od profesora bilo trebalo prikupiti reprezentativne uzorke i njihovih mišljenja. Studenti i profesori zajedno, doduše svaka grupacija primjereno temperamentu svoje dobi, najbolje mogu artikulirati nezadovoljstvo postojećim stanjem i vizije kojima se teži. Uopće nije svejedno hoće li pristup sveučilištu i visokim školama biti otvoren svima ili samo bogatima, kao što nije svejedno ni to hoćemo li pripremati visoko kvalificirane stručnjake za rad u Hrvatskoj ili pak isključivo za svjetsko tržište. Bojim se da načelo piramidalnog ustroja radnih mjesta, kako je, ja nisam sve verzije zakona, nisam do njih došao, nema ni potrebe, ali to je bilo u jednoj od verzija. Bojim se da načelo piramidalnog ustroja radnih mjesta mnogim darovitim i ambicioznim mladim stručnjacima u Hrvatskoj zatvara perspektive. Ako se na piramidalnom sustavu ustrajava, trebalo bi osigurati po skandinavskom modelu, koji je dobro poznat, pristojne životne uvjete za sve one koji su visoko obrazovani, sposobni, radini, savjesni, a nisu imali prilike domoći se najviših mjesta u hijerarhiji. Iako se iz nekih pojedinosti može očitati tendencija zavođenja preko novih zakona, političke kontrole nad visokoškolskim i znanstvenim institucijama, osobno se nadam da to nije bila intencija predlagača. U našim institucijama mnogo toga doista ne valja. Neki doista ne rade svoj posao, neki ga ne rade ni odgovorno ni kvalitetno. Gotovo posvuda vlada nepotizam. Posvuda je moguće otkriti tragove korupcije, ali valja isto tako reći da većina sveučilišnih nastavnika i znanstvenih radnika časno obavlja svoje dužnosti. Ti bi se problemi mogli rješavati i postojećim zakonskim odredbama. Samo što je svakodnevna zbilja Hrvatske da se pozitivni zakoni jednostavno ni ne poštuju, ni ne primjenjuju ili pak se primjenjuju kako se komu svidi. To je zapravo pravi problem koji se i ovdje očituje. Svaka visokoškolska ili znanstvena istraživačka institucija bez većih će problema moći dati neopozivi otkaz, na primjer, savjesnomu i moralnomu zaposleniku, profesoru ili istraživaču. Ali neka se dirne u nesavjesnoga zaposlenika, kojemu je glavni posao redovito pobrati plaću, odmah će se u njegovoj zaštiti naći klanovski nepotistički tim potpomognut ovim ili onim tipom javnog pravobranitelja i njegovim kategoričkim izjavama o medijima, o nužnosti zaštite ljudskih prava. Kada netko na institutu ili na fakultetu ne bi imao pokrića za potrošenih nekoliko stotina tisuća kuna, vjerojatno bi mu najstroža kazna bila sporazumni raskid radnog odnosa. Svi se slični slučajevi mogu etički zadovoljavajuće riješiti i na temelju postojećega zakonodavstva, postojećega hrvatskoga zakonodavstva, ali zakone valja primjenjivati, a ne ih zaobilaziti i u njima tražiti rupe. Ne vidim da je vrijeme za sukob između dviju suprotstavljenih stranki. Oktroirani zakoni i samim bi predlagačima dugoročno gledajući donijeli štetu. Potpuno odustajanje od predloženih zakona mislim da nije realno očekivati iz pragmatičnih razloga koje ne treba obrazlagati. Još uvijek ima dovoljno vremena za temeljito uzajamno informiranje između sveučilišnih djelatnika i istraživača u institutima na jednoj strani i predlagača zakona na drugoj strani. Potpuna informacija i dogovor put su prema rješenju koje nikoga neće staviti u podređeni položaj ili u položaj ugroženosti. Treba znati da se kod nas po navici i na hladno puše. S bolonjskom reformom
obećavala se zemlja znanja. Nitko od nas u našem školstvu ne vidi ništa od te zemlje znanja. Samo problemi i teškoće na sve strane, jer se u reformu išlo nedovoljno organizirano i pripremljeno, zato studenti danas ne govore o Bolonji, nego o Padovi. Nije sve to trebalo ovako skrenuti da se slušalo one koji su upozoravali na zatečeno stanje i na posljedice nedorečenih zahvata. Kada je pruski znanstvenik, političar i diplomat Wilhelm von Humboldt radikalno reformirao prusko srednje školstvo, što je poslije postao uzor za mnoge zemlje u Europi, Humboldt je imao osim kompetencija i sve ovlasti koje mu je davao apsolutni, ali prosvjećeni monarh. No Humboldt se prije radikalne reforme temeljito obavijestio o onome odakle se polazi, kao i onome kamo se želi stići. Kao republika koja se poziva na demokraciju i njoj primjerene metode, ne vidim razloga da bi Hrvatska morala ići ispod te razine. Bolje i koji dan razgovora i konzultacija više, nego otvoreni sukob predlagača i onih na koje se zakon izravno odnosi, jer će šteta biti i za jedne i za druge dugoročna. Hvala.